Novi veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, Ivan Delvecchio, posljednjih dana boravi u radnim posjetama općinama Središnje Bosne. Nakon prošlotjednog posjeta Kreševu, ovoga je posjetio Busovaču. O stanju općine razgovarao je sa načelnikom Asimom Mekićem i predsjedateljicom općinskog vijeća Mirjenom Plavčić. Među ostalog, veleposlanik Delvecchio upoznat je sa stanjem gospodarstva u toj općini, a razgovarano je o mogućim novim kontaktima gospodarstvenika kao i drugim oblicima suradnje, jer kako se čulo i do sada vlada te zemlje značajna je sredstva uložila u različite institucije u općini Busovača. Konkretno na sastanku je predstavljen novi projekt humanitarne udruge Dar srca, a riječ je o hospiciju za siromašne osobe i gradnja manjeg doma za koji očekuju potporu i od Republike Hrvatske. Ovo turbulentno vrijeme mi želimo razgovarati na terenu, biti prisutni na terenu, biti u kontaktu na terenu. Želimo da i Busovača, da ovo sve, da tako kažem, obiđe Busovaču, i da, jer nema potrebe. Mislim da možemo u miru rješavati probleme građana koji su ogromni. Upravo kroz ove projekte koje i Hrvatska država radi i podupire. Prije svega to su zajedničke aktivnosti u gospodarstvu, to su zajedničke aktivnosti na planu kulture, to su zajedničke aktivnosti kad govorimo evo i ovdje sam čuo, ima jedan projekt kad je u pitanju socijalno zbrinjavanje starijih i nemoćnih osoba. Prema tome vidite puno tih interesantnih stvari koje bez obzira na, kao što sam rekao, turbulentno vrijeme moguće pogurati i moguće biti aktivan. Osim toga došli smo vidjeti malo i kakav je problem s ovim poduzećem koje je dijelom u vlasništvu jednog hrvatskog građanina, govorimo o kamenolomu, šta je tu zapelo, pa ćemo pokušati spustiti loptu na zemlju, sportski rečeno, i vidjeti kakva je šansa da se te dozvole ishoduju i da zapravo i ta gospodarstvena firma počne raditi. Tu će biti nekoliko mjesta za upošljavanje onih koji nemaju posla. Nas prije svega jako raduje ovaj posjet. Dakle, svaki veleposlanik kad bude izabran na svoju funkciju uglavnom posjeti većinu općina u Federaciji i u BiH. Evo, budući da je, da kažem, novo izabrani veleposlanik, to čini i nama je zaista veliko zadovoljstvo da smo ga mogli upoznati, da smo mogli neke stvari, znači otvorena nekakva pitanja da predočimo i da u sljedećem periodu se aktiviramo u rješavanju nekih stvari. Evo, veleposlanik je govorio znači o motivu posjete i sadržaju, a ja ovaj put ipak želim da zahvalim za ono, bez obzira znači u kojem pravcu će ići suradnja Republike Hrvatske, da li u gospodarskom, kulturnom i ne znam kojem smjeru. Ja želim da zahvalim u ime građana općine Busovača, u ime svih kulturnih, sportskih institucija na dosadašnjoj pomoći vlade Republike Hrvatske. Evo, ja na samom sastanku nisam rekla, međutim za naše građane želim da kažem da to nije bila mala pomoć u posljednjih 7-8 godina i da je zasigurno veća nego pomoć državnih institucija Bosne i Hercegovine. I mislim da je to dovoljan motiv i dovoljno govori o značaju znači te financijske potpore Bosni i Hercegovini, konkretno Busovači. Riječ je o hospiciju za siromašne osobe o kojima se udruga inače brine na razne načine i gradnja jednog manjeg doma gdje će oni naći svoje utočište, pogotovo u onim posljednjim danima svog života ili u trenutku njihove bolesti kad im je potrebna tuđa njega i pomoć, što onda znači da oni se mogu oporaviti i otići opet u svoju kuću, ali da tu mogu. I isto tako je zamišljeno jedan dnevni boravak gdje će ljudi koji su bolesni možda ili njihove obitelji rade i ne znaju što će s njima, trebaju biti pod nadzorom, moći boraviti tu u tom domu u toku dana, a navečer odlaziti normalno u svoju kući. Pa evo, sad rješavamo oko tih papirologije, građevinskih dozvola i to, pa nadamo se da će uskoro krenuti gradnje. Veleposlanik Delvecchio posjetio je kinoteatar u Busovači, čiji je rad vlada Republike Hrvatske također pomogla i o čiji sredstava je omogućena digitalizacija kina.